Nakon što su prošle godine upravo od Futsal Pule izgubili u polufinalu prvenstva Hrvatske, malo nogometaši Skvera, kako ističu iz kluba, pokušat će sutra Puležanima vratiti za poraz. Trener Anton Bačić optimističan, a u proteklih nekoliko tjedana u detalje analizirao do prvaka Hrvatske. Pa dobro, Pula je mijenjala puno, ali mijenjala je važne karike. Promjena trenera donosi puno nepoznanica i puno novih stvari. Lanska Pula je izgledala onako kako izgledala, jako dobro, jako puno zbog Frane Despotovića i zbog Luketina na golu. To su dvije karike koje su se promijenile i specifika je što novi golman Milanović je golman koji apsolutno spada u možda čak i u Europi u vrh golmana što se tiče igranja nogom, tako da očekujemo u Pulu sa dosta igre 5-4, dosta golmana u polju. Još jedna novost velika je Osretkar, koji je definitivno igrač koji daje nekakav drugačiji ton svakoj ekipi u kojoj je do sad bio, tako da ne smije da bio u Puli, tako da nas čeka jedna, nije puno mijenjala, ali je mijenjala ključ, opet ponavlja ključne karike. Skver će još večeras odraditi trening, a potom sutra kreće put Makarske, koja je domaćin završnice. Crveno-plavi su ove godine uvelike pojačali igrački kadar, te se, kako dodaje Bačić, imaju čemu nadati. Praktički smo s tim pojačanjima i s nekim novim stvarima što se tiče unutarnjeg dijela, ajmo reći broja termina, broja treninga i svega, napravljen jedan korak naprijed. Sad to sve skupa što je napravljeno ovo ljeto treba prebaciti na parket. Svakako da s tim svim potezima su ambicije najveće, ambicije su približiti samom vrhu i osvajati trofeje. Ako se stvari poklope, najveća želja i nekakav, ajmo reći, najveći cilj je po prvi put u povijesti da Skver bude prva Hrvatske. Prvenstvo Hrvatske započinje za tjedan dana, a već će se u ovu nedjelju doznat tko će do prvog trofeja ove sezone. Pula, Olmisum, Novo vrijeme ili Skver.